Glava druga. Saberite se, saberite se, narode nemili. Dok nije izašao sud i dan prošao kao pljeva, dok nije došao na vas ljuti gnjev gospodnji, dok nije došao na vas dan gnjeva gospodnjega. Tražite gospoda svi koji ste krotki u zemlji, koji činite što je naredio. Tražite pravdu, tražite krotost, e da biste se sakrili na dan gnjeva gospodnjega. Jer će se Gaza ostaviti i Askalon će upustjeti. Azot će se odagnati u podne i Akaron će se iskorijeniti. Teško onima koji žive po bregovima morskim, narodu heretejskom. Riječ je gospodnja na vas, Hanane, zemljo filistejska, ja ću te zatrti da ne bude stanovnika u tebi. I bregovi će morski biti stanovi i jame pastirske i torovi za stada. I taj će kraj biti ostatku doma Judina, ondje će pasti. U domovima će Askalonskim lijegati uveče, jer će ih pohoditi gospod Bog njihov i povratiti roblje njihovo. Čuo sam rug Moabov i ukore sinova Amonovih, kojima ružiše moj narod i raširiše se preko međa njihovih. Zato, tako ja bio živ, govori gospod nad vojskama, Bog Izraelov, Moab će biti kao Sodoma i sinovi Amonovi kao Gomora, mjesto koprivama i slanica i vječna pustoš. Ostatak naroda mojega oplijenit će ih i koji ostanu od naroda mojega naslijedit će ih. To će im biti za ponositost njihovu, jer ružiše narod gospoda nad vojskama i podizaše se nanj. Strašan će im biti gospod, jer će istrijebiti sve bogove zemaljske i njemu će se klanjati svaki iz svojega mjesta, sva ostrva narodna. I vi, Etiopljani, bit ćete pobijeni mačem mojim. I dignuće ruku svoju na sjever, i zatrče Asirsku, i Ninivu će opustiti da bude suha kao pustinja. I u njoj će ležati stada, svakojako zvijer je između naroda, i gem i čuk nočivaće na dovratnicima njezinim. Glasom će pjevati na prozorima, pustoš će biti na pragovima, jer će se poskidati cedrovina. Taki će biti veseli grad koji sjedi bez brige, koji govori u srcu svom, ja sam i osim mene nema drugoga. Kako opust je, postaloža zvijerju, kogod prođe mimonj, zviždaće i mahati rukom.